U ovu sezonu novo utemeljene međužupanijske lige Brod Požega nogometaši Svačića i Starog Slatnika krenuli su s puno ambicija. Početak nije bio onakav kakvog su u klubu priželjkivali s obzirom da su prvih pet kola osvojili 8 bodova. Onda je uslijedila odlična domaća utakmica s jedne i druge strane i pobjeda protiv vodećeg Slavonca iz Bukovlja. U posljednjih pet kola, uključujući i jedno kolo u nastavku sezone, momčad koju dobro vodi Mario Tadić ima niz od 5 uzastopnih pobjeda. Stanku u prvenstvu dočekali su na drugom mjestu s bodom iza vodećeg Slavonca iz Bukovlja. A da, nažalost, uzrokovan ovom epidemijom, jel, što se dešava u cijelom svijetu, sve je zaustavljeno, tako i nogomet, kažem, nakon dobro prođenih priprema, gdje smo stvarno dobro odradili, mislim da bi ovu polusezonu odradili još bolje nego prvi dio i da bi se sigurno borili za onu poziciju koju smo htjeli. Nažalost, ovo nas je sad spriječilo sve u tome i pitanje općenito šta će biti dalje sa nastavkom prvenstva. Prekid natjecanja Svačić je zatekao s 10 pobjeda, 2 neodlučene i 2 poraza. U Starom Slatniku iz 7 utakmica imaju sve pobjede i gol razliku 33-2, dok su sa 44 postignuta gola momčad koja je dala najviše u ligi. Najbolji klubski strijelac 10 golova je Vlado Lasić, dok su među 22 igrača najviše nastupa do sada zabilježili Mario Matić, Ivica Pavić i Robert Ruhek. Pa da, šteta, stvarno smo ušli smo fino, odlično smo prošli pripreme, ušli smo odlično s tom pobjedom domaćom protiv Željezničara u prvenstvo i KM baš se zadesila ta nepredviđena situacija i s nestrpljenjem smo stvarno čekali taj derbi koji bi vjerovatno će odlučiti pobjednika, odnosno prvaka, ali evo sad ne znamo s obzirom na ovu situaciju hoće li uopće doći do te utakmice. Ove zime klub je ostao bez svog kapetana i stožernog igrača Krešimira Vrlića koji je otišao u Austriju, dok je iz Tomice došao pričuvni vratar Dominik Čeović. Dobra vijest za trenera Tadića je što su mu se od ozljeda za drugi dio sezone oporavili Štefan Aračić i Tomislav Perić. Dok traje ovaj dugotrajni prekid prvenstva, igrači su radili svatko sam za sebe tko je htio, dok je jedina dobra vijest u svemu što su se pojedini travnjaci oporavili i dodatno uredili. Barem oko toga u Svačiću nemaju problema. Pa je, ako ništa, bar to, da. Ako ništa, bar će biti svagdje dobar teren. To je, kažem, ono što nama nije problem. Recimo, naš teren je stvarno savršenom stanju. Kažem, još će dodatno sad biti bolji. Baš sam neki dan bio, izgleda fantastično, ali kažem, eto, mi radimo stvarno na svim mogućim uvjetima da to bude za jednu pravu reprezentativni primjerak, što bi ja rekao. Mi se pripremamo za treću ligu, sad kažemo ćemo igrati treću ili četvrtu, to je manje bitno. Bitno da vidimo jednu ozbiljnost, da se puno radi, ulaže u klub i kažem na dobrim temeljima smo za neku svjetlu budućnost. Pa da, situacija je zaista specifična, ali evo, kažem, snalazim se na sve načine. Malo bicikliram, trčanje, vježbe snage kod kuće, tako da nastavim maksimalno ostati u ritmu ukoliko se prvenstvo nastavi. Možda bi bilo najpametnija odluka da se nastavi u jesen, prije svega zbog te velike pauze koju su svi igrači imali. Znači, kud nam je taj rok za završetak lige poprilično kratak, kud je, znači, vrijeme, ljeto dolazi, velike vrućine, tako da mislim da nikome nije u interesu da dođe do nekih ozljeda ili, ne daj Bože, nekih gori stvari. Niti u Starom Slatniku ne vjeruju previše u to da će se njihovo prvenstvo nastaviti s obzirom da bi se trebalo igrati bez gledatelja i ubrzanim ritmom preko tjedna i vikendom. Meni to nema smisla za amaterski sport bez publike igrati, jer u biti to je bit tog nogometa amaterskog, doći popit pića poslije utakmice za vrijeme poluvremena, nebitno, kažem, ali bez publike po meni nema nikakvog smisla. I tako isto smatram da nije nastavak prvenstva, ako će tako biti, nema smisla. Pogotovo srijeda, nedjelja, dosta ljudi, dečki radi, tako da sjedno bi to bilo vrlo upitno ko će doći. Tako da kažem, puno je to nepoznanica, ali evo, kažem, vidjet ćemo šta će vrijeme donijeti. Robert Ruhek, osim velikog, uspješno igra i mali nogomet za Brod 0.35 u drugoj ligi Istok. Upitno je također i što će biti s dvoranskim sportovima u ovoj sezoni. Pa mali nogomet je to. Za sad smo tu gdje jesmo u drugoj ligi, postoje neke šanse da se možda na godinu malo bolje ekipiramo i ponovo naravno probamo napast i ući u prvu hrvatsku ligu. Pa ostali smo bez Dine Bundavice, našeg, ajmo reći, stožernog igrača, tako da sam tu ambicije poprilično splasnule što se tiče ove sezone i borbe za Osijekom za prvo mjesto, ali kažem, to je bila odlična prilika za njega i jednostavno desilo se to i daj Bože da u budućnosti neko drugi dobije takvu priliku. Prema tome, najrealnija opcija je da iz lige nitko ne ispada, a da trenutno vodeći, ukoliko ima licencu i želi, može ići u viši rang. To su sve nagađanja, a konačni epilog znaće se vrlo skoro.